Lijepi pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Evo, tijesto je već umiješano, lijepo je naraslo i ja ću sad slagati dizani kolač s makom i s orahom. S orasima, znači orehnjaču i makovnjaču. Nadjeve sam isto već pripremila jer ovaj put sam odlučila to ne snimati jer dugo traje, ali već imam to, a recept bude opet ispod videa, točan recept. I sad idem ovo tijesto premjestiti na ovu radnu površinu, razvaljati, nadjenuti, to ću pokazati kako. Evo, tijesto sad izvadim van. Jako je lijepo, prekrasno, evo. Samo ću ga malo ovako premjestiti sa ovom lopaticom. I podijelim na 4 dijela, jer ovo je malo više tijesta. 950 grama brašna je ovo. Sad ću ga podijeliti na 4 dijela. To razvaljati u pravokutnike neke sad i namazati s nadjevima. Evo, tijesto razvaljeno, sad stavim, tu imam 500 grama oraha. Budem negdje 250 razmazala tu sad. Evo i tijesto premazano s orasima, sad ovo zarolam. I stavim i odmah premažem ovo s maslacem malo. Ne vidi se ništa. Premazat ću odmah tu sa strane sa maslacem i gorem tako da mi se ne zalijepe. S rastopljenim maslacem premažem tu. I odmah gore malo da se ne posuši tijesto. I sad još napravim s makom jednu. Evo i drugo tijesto razvaljeno. Na ovo sad stavljam mak. Isto imam 500 grama. 250 bude išlo gore na ovo. To rasporedim. Evo i mak je raspoređen po tijestu, sad zarolam to sve. Evo. Stavim u tepsiju i premažem. Već se ne vidi. Evo sad premažem s maslacem i ostavim još tako oko 20 minuta da se to diže. Tu sa strane posebno premažem tako da se ne zalijepe. Evo. I od ovog tijesta još ću napraviti dvije štruce. Prepolovim ovo.
isti postupak, razvaljam, premažem. Evo i zadnje tijesto premazano. Sada ga opet zarolam. I stavim u tepsiju. Posložim to malo. Premažem s maslacem. Evo, kolači su posloženi, ovi prvi odstajali, sada ih još premažem s bjelankom. I onda ovi prvi idu na pečenje i to u zagrijanu pečnicu. Pečnicu sam zagrijala na 200 stupnjeva i sad ću smanjiti na 180 i tak bom pekla. 180-190 jer moja peče dosta pa je. Premažem. Ili neko, evo, ja to zovem zdigani kolači kod nas u Međimurju, a neko orehnjača, makovnjača ili štrudla. Različiti nazivi, a kolači praktički skoro pa isti. Evo i sad još nabuckam ove malo po sredini. I sada u pečnicu, a ove ostavim, prekrijem. Evo i prvi kolači pečeni, 45 minuta na 180 stupnjeva. Sada ih premažem još vruće sa slatkim vrhnjem ili može sa vodom i šećerom. Za sjaj evo ovo premazujem, a bit će onako lijepo mekani onda. Evo, lijepo se sjaje, sad ih prekrijem malo s krpom, ostavim tako oko 10 minuta i onda ih izvadim iz tepsije van. Evo i drugi kolači su pečeni, pekli su se isto 40, ovi malo manji, 40 minuta na 180 stupnjeva. I sad ih treba dobro rasladiti, pa ću ih onda razrezati da se vide kako izgledaju, a jedni čak putuju za Brazil. Evo, idem sad razrezati ove prve kolače da vidim kako izgledaju unutra, a ove ću ostaviti da se u potpunosti raslade, jer ovo bi se trebalo rezati tek kad je hladno, ali evo, moji nemaju mira i idemo isprobati ovo. Evo, smakom su više punjeni, ali dobro. Jako mekano tijesto. I malo, velim, je bilo mekanije ovo. Evo, super izgleda. Malo ću narezati. Sad. Evo, sad još isprobam samo. Puno naljeva. Jako fini, mekani, mirišu lijepo. Evo i to bi bilo to za danas, lijepi pozdrav do sljedećeg videa. A ove druge ću sad spakirati za sutra, jer sutra putuju za Brazil.